Ko će biti novog oko Sokolovog? Neće biti novog oko Sokolovog, jer jednostavno nemamo, ovaj, nemamo rješenje. Evo, najiskrenije nemamo rješenje, jer uzimati kao rješenje nekoga koje je unutar sustava, mislim da, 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 nije, da nije, prava stvar, jer ne, ne, ne jamči nekakvu neovisnost i objektivnost. Neki ljudi koji su mogli to biti jednostavno, evo najskrenije nisu zainteresirani, ne treba im to u životu ja ih apsolutno razumijem ja bih samo htio ovaj, napomenuti da, da odlazak strahonje nije bio nešto što se dogodilo preko noći nije on usko vezan uz ove nekakve zadnje stvari, uz neke transparente i to Mario se već i prije razmišljao neke privatne njegove mm. stvari zapravo promijenio je posao koji više uvjetuje njegov rad vikendom, onda mu se teško posvetiti praćenju svega i naš čim nisi 100% unutra nije nije to to, tako da nije ovo trogo vezano uz ovo, ispalo je, ispalo je nažalost ovako kako je.